Kanal 5 i Radio Kyle. Pozdravi, studija Radija KL, dobrodošli u 15. izdanje serijala Limenka. Dobrodošli u program Kanala 5, a naravno lijep pozdrav svima vama koji nas pratite putem live streaminga u mreži svih mreža internet. Oh yeah! Četiri gosta iz nagradnih igara, EPP blokovi, javljanje iz grada, najave, bonusi i naravno probrana mjuza. Prije dva tjedna imali smo glazbu 60-ti, prošli tjedan 70-ti, a danas ćemo biti sa Mjuzom i glazbenim izvođačima dalekih 80-ti. Odmah na početku nekoliko glazbenih brojeva i prva nagradna igra, a nakon nagradne igre i naša prva od ukupno četiri gosta, porečeno gospođa koja će danas govoriti o jednoj lipoj priči koja se zove Noć muzeja. Ide prvi glazbeni broj, pisma koja govori o satelitima. Kanal 5 i Radio Kyle. Limenka. Predstavim svoju prvu gošću koja nam dolazi iz muzeja grada Splita, a pod njenom dolasku ovdje u studiju Radija KL i u programu Kanala 5 je Noć muzeja. Lijep pozdrav dami koja se odaziva na ime profesorice Elvira Šarić-Kostić. Zdravi i veseli bili. Pozdrav svima koji nas slušaju i svima koji nas gledaju. Vi ste po vokaciji profesorica, a usto ste i viša kustosica i arheologinja. Viša kustosica, što to znači da ste visoka, onako kao Blanka Vlažić? Kako se postaje viša kustosica? Pa da, to je samo jedna stepenica u napredovanju u muzejskim zvanjima. Dakle, potrebno je malo iskustva, malo i više od malo, tako? Pa malo iskustva, puno stručnosti, rada u okviru muzejske djelatnosti i onda slijedi krajnje napredovanje u muzejskoj struci. Evo, kad već ima prigodu da naši gledatelji i slušatelji nešto čuju i o muzejskim zvanjima, i na kraju je li zvanje muzejskog savjetnika. Rekao sam u uvodu da je povod Noć muzeja. Danas će diljem Lijepe naše biti otvorene i muzeji i galerije. Koliko je stara ova priča i kako je došlo do inicijative da se krene sa ovim projektom? Pa, Noć muzeja je noć koja se organizira u svim hrvatskim muzejima, evo već 7. godinu. Inače je to autorsko djelo, možemo tako reći, gospođe Ostrečki i Vesne Bulatović iz Zagreba. Gospođa Ostrečki je predsjednica Hrvatskog muzejskog društva i one su najprije na području Zagreba zamislili takvo jedno događanje u svrhu populariziranja muzejske djelatnosti. Naime,
osjećala se potreba ili u to vrijeme, pa i, i danas, jel, jer još uvijek akcija traje, da se muzej približe našim građanima i to je napravljeno evo na ovaj način, da to bude u večernjim satima, da to bude u jednoj opuštenoj atmosferi, da se ponude, tako je, da se ponude programi koji su primjereni i tom vremenu i tom razdoblju, ali ipak osnovni cilj je promocija muzejske djelatnosti. Ja spominjem niz muzeja, niz gradova. Koliko će ukupno muzeja i galerija otvoriti vrata večeras? Pa u Hrvatskoj postoji veliki broj, odnosno otvoren je veliki broj muzeja, evo i tijekom posljednjih par godina, i muzejskih zbirki, tako da velika većina od njih, odnosno više od 160 hrvatskih muzeja i galerija će otvoriti svoja vrata, s tim da je interesantno da se muzejima pridružuju i druge slične institucije, knjižnice, arhivi, kao evo što je specifično u Splitu ovu godinu, Zvjezdano selo, fotoklub je već, tako je, fotoklub je već godinama uz nas, tako da evo to je sve dobro, je li, da se ponudi što više toga tijekom te jedne večeri, da naši sugrađani imaju što bolju ponudu. Vratimo se na lokalnu razinu. Split, koliko muzeja, koliko galerija će večeras sudjelovati u projektu Noć muzeja? Pa kao što se može vidjeti iz ove prigodne publikacije koja je tiskana za ovu prigodu, i kao što mi znamo već godinama, svi muzeji i galerije su se pridružili ovoj akciji u Splitu. Znači od Arheološkog muzeja, od Muzeja Hrvatskih arheoloških spomenika do Etnografskog, Prirodoslovnog, Pomorskog muzeja, Galerije umjetnina i naravno našeg muzeja, Muzeja grada Splita i Galerije Manuel Vidović. Rekli ste prije 7 godina startala ova ideja prvo u Zagrebu. Što se tiče lokalnih splitskih okolnosti, što kažu brojke, to je ono bitno, statistike. Pa statistike su bitne, važne, međutim ono što je nama važno, to je ipak jedna kvaliteta koju trebamo pružiti i iskoristiti tijekom te večeri. Brojke uopće nisu sporne, radi se zaista o tisućama ljudi koji su tu večer vani. Evo ja ću iskoristiti ovu prigodu da zamolim naše sugrađane da budu strpljivi ukoliko ne budu mogli ući odmah, bilo u naš muzej, gužva je velika, drugi, bude gužva, stvori se, tako da nadam se razumijevanju. Aha. Dakle, nećemo otkrivati koje su brojke, ili ćemo pri kraju ipak spomenuti recimo prošlogodišnji saldo svim muzejima, ili pak u vašem muzeju, odnosno galeriji Emanuela. Pa veliki su to brojevi za jednu večer. Tijekom večer je u pojedinom prostoru, znači i muzeja i galerije, prošlo više od 3 do 4 tisuće ljudi, tako da ipak je to više sati i kroz cijelu večer ljudi su tu. Još nekoliko minuta dijeli nas do kraja prvog dijela ovog razgovora, nakon toga idu i friške vijesti radija KL, radija u boji. Kratko, kako izgleda današnji program Muzeja grada Splita i Galerije Emanuel Vidović? Kada starta ova priča? U 18 sati otvaramo svoja vrata. Za sami početak smo pripremili otvorenje jedne izložbe koja je ostvarena u suradnji sa jednom splitskom srednjom školom. Naime, Muzej grada Splita u posljednje vrijeme jako puno polaže upravo na edukaciju i primijetivši to, gospodin Relja iz ravnatelj Graditeljske geodetske tehničke škole nam se obratio i mi smo evo organizirali izložbu radova njihovih zaposlenika i učenika. Nakon toga smo pripremili virtualnu izložbu, mislim da će to biti jako interesantno, naši Splićani vole sve splitske teme, a tema je upravo Split na fotografiji i moći će pogledati cijelu večer. Glazbeni program nakon toga, a u Galeriji Manuel Vidović može se u stručno vodstvo pogledati izložba Josipa Klarice koja je postavljena u prizemlju galerije. Dakle, od 18 sati vrata otvaraju Splitski muzej, pa tako i Muzej grada Splita, odnosno Galerija Manuela Vidović. Program završava kada? Program završava u 1 sat nakon ponoći, s tim da evo ne bi voljela zaboraviti glazbeni program. Naime, mi smo u suradnji sa našim mladim splitskim glazbenikom Goranom Cetinićem Koča, koji je okupio svoje suradnike Jadrana Dučića Čiću, Pjera Malkoća i Jasenku Marko Vantarić, pripremili jedan program koji će oni izvesti u obliku jazz kvarteta. Hvala na lipo na ovom prvom dijelu razgovora, malo ćemo zasvirati, a nakon toga vijesti radija KL. Limenka. Thank you.
kažu brojke, koliko ljudi do sada posjetilo muzej grada Splita? Pa mi cijelu večer vodimo evidenciju o posjetima i baš smo prije nekakvih sat vremena dali izvještaj Hrvatskom muzejskom društvu. Imali smo oko 3.500 posjetitelja, oko 10.30 otprilike, znači tako nekako. Lani? Brojka je bila tu negdje, mislim da smo, kako zapravo vodimo cijelu večer i zbrajamo kroz u nekim različitim periodima, ali mislim da smo tu negdje lila. Vaš komentar šušura ovdje u muzeju grada? Fino, lijepo, dobro je da se događa, pa makar što, pa je ovo je puno lijepo, samo mi trebalo češće, bar 3-4 puta godišnje, ne jedan put na godinu. Sada je ponoć manje 20, jeste uspjeli posložiti priču na način da ste pogledali sve što ova noć nudi? Ne može se pogledati sve, ni dobar dio, a ne troke sve. Da bi 3-4 puta godišnje ovo je bilo vrlo korisno i zašto ne? Mislim, troši se, ne konzumira se ništa, a ljudi uživaju. Što ste do sada uspjeli vidjeti? Bili smo u Crikvine u Kašteletu i evo sad smo ovdje tek malo kasnije. Gledali smo utakmicu pa smo malo zakasnili. Niste sami, sa vama je ova mlada dama? Je, i još nas je jedno društvo, troje četvero. Koliko cura ima godina? 6. Pa je li ovo njoj zanimljivo? Je, interesantno, vrlo. Evo vidite kako je. Domina, je li ovo tebi zanimljivo? Da. Tihana, kakav je džir večeras? Je li mlađi džir ili stari? Pa što je mene stvarno iznenadilo, sve više i više ima mladih. Vidjela sam masu poznatih, ono, bilo je starijih, ono, ranije, ali sada, evo, kašta, vidite, to sve više i više mladih. Valjda je sad ovo super džir za prije izlaska, ne znam, idemo se malo kulturno uzdizati. Ovaj muzej Vidovića, to je jedan izuzetan muzej. Ti trebali znati više cijeniti, respektirati. Simo da je to imaju Španjolci i neki drugi, oni bi to još podigli na veći nivo. U svakom slučaju, hvale vrijedan projekat kojeg treba podržati i dalje razvijati. Kanal 5 i Radio Kajl. Zdravko Bajani, pisma koja govori o poznatom dalmatinskom jugu. Gospođo Elvira, juga nema, lipo je vrijeme. Zaočekivati je da će danas doći puno svita. Spomenio sam jedan trenutku, statistički pokazatelji. Prošle godine u muzeju grada Splita, u galeriji Emanuela Vidovića, koliko je ljudi prošlo? Pa veliki je to broj ljudi, oko 8000 posjetitelja. 8000 ljudi. Jer bilo ljudi koji su onako pomalo sramežljivo rekli, evo ja sam prvi put u muzeju. Pa da, što nije čudno, obzirom na veliki broj ljudi tu večer, ali nama je svaki posjetitelj važan, svaki posjetitelj nam je bitan. Mm-hmm. Ono što je važno, to je da oni nas otkriju koliko nisu do sada i da nastave dolaziti u muzej. To je u stvari bit ove akcije. Nije bit samo doći ovu večer, nego upoznati naš prostor i naše aktivnosti kako bi se ponovno vratili tijekom večeri, tijekom godine, jer nije muzej, evo, ta riječ se često koristi, besplatan samo tu večer. Naime, sve naše povremene izložbe je moguće posjetiti u slobodan ulaz. Evo, mislim da je to sasvim dovoljno. Znači, samostalni postav se naplaćuje tijekom godine, a povremene izložbe, kojih zaista bude jako puno, u naša tri muzejska galerijska prostora, izložbena prostora. I evo, ovo je poziv za posjet u muzeju tijekom cijele godine, ne samo naš muzej, nego i sve muzeje u gradu. Ostanimo još na trenutak u svijetu brojki. Dakle, 8000 ljudi prošle godine u galeriji Emanuela Vidovića i u muzeju grada Splita, a što se tiče priče svi splitski muzeji i galerije, kako tu stoji? Pa također više tisuća ljudi, odnosno desetaka tisuća, pretpostavljam više od 30 tisuća, jer više ljudi su cirkulirali gradom, posjećivali, ne samo ako je u nas bio toliki broj, tako vjerujem da je i kod svih drugih muzeja, jer svi smo bili tu večer zaista jako dobro posjećeni. Kad spominjemo muzej i galeriju, spominjemo naravno i ekipu koja će biti na dispoziciji večeras. Koliko ljudi je zaposleno trenutačno u muzeju i u muzeju inače radi 20 zaposlenika, od kojih je veći broj stručnih i ostalo su naše pomoćno osoblje. Koliko je stara priča vezana uz muzej grada Splita i galeriju Emanuela?
Vidović. Pa naš muzej ne spada naravno u red najstarijih ili starih muzeja.